Super Zalac je škola u kojoj se kroz igru i pomno osmišljene metode razvijaju nevjerojatne vještine kod vašeg djeteta. Upišite svoje dijete u program koji obećava. Požurite jer ove vještine se mogu razviti samo u određenom periodu dječjeg razvoja i kao takve ostaju trajno sačuvane. Naši programi detaljno su osmišljeni da probude svaki dio dječjeg mozga te ga maksimalno aktiviraju i pripreme za sve druge aktivnosti. Motivacija, pamćenje, vizualizacija, samopouzdanje, koncentracija i još mnoge druge dobrobiti stječu se našim programom. A najbolje od svega je što se ovdje djeca igraju i kroz igru otkrivaju sve naše tajne. Iskoristite zlatno razdoblje razvoja svoga djeteta na najbolji način i poklonite mu program koji pomjera granice. Granice intelektualnog razvoja koje će primijetiti svatko. Obrazovanje je ključ uspješnog života. Stavite taj ključ u ruke vašeg djeteta. Potražite nas u ulici Klesarska 8 u Posušju ili nas pozovite na broj 063 363 648.